Svećenik upozorio na riječi koje svi govore, oprez. S njima zazivamo prokletstvo. Neki tvrde da je to uzrečica, poštapalica. Međutim, to je put u pakao. Bog želi da zazivamo samo njegovo ime, jer on je ljubomoran Bog. Zazivati Božje ime znači skazati Bogu štovanje, moliti mu se, samo njemu vapiti. Zato se njegovo veličanstveno, uzvišeno i sveto ime ne smije izgovarati uzalud. Ono je zato da se Bogu pokloni, a ne da se Boga iskuša. Često se uhvatimo s riječima, o moj Bože, o Isuse. Iako ih možda izgovaramo, nekada čak i na engleskom, no Božje ime postalo je nekima zarez, točka, poštapalica. Čak i nam ne pada više na pamet kako ga i kada izgovaramo, pa stalno izgovaramo njegovo ime. Bog te blagoslovio, Bogu hvala, Bogu iza nogu, pitaj Boga gdje, samo Bog zna. Mi to činimo automatski, to više nije od srca. Koliko to svjesno od srca, onda je sve u redu. Čuvajmo se automatizma. To znači uzaludnog izgovaranja Božjeg imena. Čak znamo koristiti biblijske citate u vicevima. Jednostavno, svetost nam više ništa ne predstavlja. Kriva zakletva poziva Boga da bude svjedok laži. Isus nas upozorava da se nikako ne kunemo, jer nismo sami po sebi u stanju učiniti ništa. Zato neka naša riječ bude da, da, ne, ne, što je više od toga od zloga je. Svaka prisega uključuje odnos s Bogom. Zaštitimo sve što je sveto. Zaštitimo svakog sveca. Pitaj se kako činiš znak Svetog križa koji je zazivanja imena Božjega. Mnogi to čine nesvjesno. Primijeti da se često koristi riječ Bogme ili Bome. Istraži tu riječ. Nažalost, to je kratica psovke. Naime, Isusovo prigne se svako koljeno. Svi zlodusi bježe pred Isusovim imenom i dršću. Mnogi su spašeni po Božjem imenu. Sada znate tko ne voli Božjeg imena. Sotona prezire Boga i Božje ime. On ispušta iz svojih panđa otrov koji se zove psovka. To je Bogo psovka koja udara u Božju ljubav. To je sotonsko lajanje protiv Božje ljubavi. Taj govor zaziva prokletstva i nesreću. On je početak smrti. Neki to ne žele priznati, tvrdeći da su to izrečice, poštapalice. Međutim, to je put u pakao. Kršćani s poštovanjem izgovaraju Božje ime, a tako i čovjekovo ime, jer ime je duboko povezano s identitetom i dostojanstvom osobe. Od starine kršćani traže za svoju djecu ime s popisa svetaca, a ne red karpeta. To čini vjeri da će njihov imenjak biti zaštitnik i primjer, te da će ih posebno zagovarati pred Bogom. Pater Are Krasicki, Osijek, Hrvatska, preuzeto s portala dnevnovjera.hr. Život i smrt u vlasti su jezika nalazimo u Bibliji. U početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga. Tim riječima započinje Božja riječ koja nam u startu daje do znanja koliko je riječ strahovito važna, koliko naše riječi imaju moć. Sve postade po riječi i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade, u njoj bijaše život. Govori nam dalje Bog, opisujući snagu riječi, koja može stvarati, ali i razarati. Isus nas upozorava da pazimo na ono što nam izlazi iz usta, jer ono što nam izlazi iz usta može nas okaljati, otrovati. Kako možete govoriti dobro kad ste opaki? Da iz obilja srca usta govore. Dobar čovjek iz riznice dobro vadi dobro, a zao čovjek iz riznice zle vadi zlo. A kažem vam, za svaku bezrazlažnu riječ koju ljudi reknu da će račun na dan sudnji. Doista, tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Kaže Isus, čvrsto nas upozoravajući na težinu riječi koja nas oblikuje.
Zamolimo Isusa da nam da taj dar, da govorimo život, da govorimo dobro i bit će dobro. Uđite u slaganje sa Božjom riječi, govorite kao Bog, mislite kao Bog, a da bi to mogli morate ući u Božju riječ, u Bibliju, proučavati je, čitati je, živjeti je i govoriti je naglas kad kušnje dođu. Thank you.